Niz talentiranih mladih učenika umjetničke škole Luke Sorkočevića i ove godine ima priliku nastupiti s Dubrovačkim simfonijskim orkestrom. Iza njih su iscrpne probe koje će, sudeći po svemu, polučiti uspjeh. Mislim da su učenici koji su pripremili svoj materijal ovog puta zaista briljiraju i vrijedno je ih doći poslušati na koncertu u srijedu u 19.30. Ponajbolji učenici na ovaj će način okruniti svoj dugogodišnji rad, ali i rad njihovih pedagoga, a na programu će se naći 15 točaka. Imamo dakle od flaute, violine, violončela, imamo tri solo pjevačice, imamo i jedan, znači, potez od Baha, i dakle barokne muzike pa sve do 20. stoljeća. Učenici će pokazati zapravo da gospodare sa gotovo cijelom povijesću glazbe, što bi rekli, što je napisano u literaturi. Nina je učenica 3. razreda umjetničke škole i svira violončelo. Iako se tijekom školske godine održavaju koncerti koji ih pripremaju za brojna natjecanja, Nina nam otkriva kako im ovakvi koncerti i suradnja s profesionalnim glazbenicima puno znači. Ovako nešto je jako veliki doživljaj i puno nam znači doći u neku dvoranu s orkestrom i bude velika publika nastupat. Ja već od 6. razreda nastupam svake godine i meni je to najdraži koncert tijekom školske godine, jedva čekam da sviram s orkestrom. Tako. Pedagoški rad je jedno, no usklađivanje s orkestrom je nešto što je prijeko potrebno, istaknuo je Begić. Tim mladim ljudima je jako bitno. Jako je bitan tanjir, to je sve izaziva jedan određeni stres. To je njima jedna novost, to je njima nešto čime se bave baš profesionalci. I oni tu dobivaju veliku podršku od starih kolega, što je stvarno jako pohvalno. Koncert će se održati u kazalištu Marina Držića sutra s početkom u 19.30.